Pojam tiflološki dolazi od grčke riječi tiflos, što znači slijep, slijepa osoba. Začeci tiflološkog muzeja sežu na kraj 19. stoljeća kada je Vinko Bek, naš učitelj i poznati tiflopedagog, učitelj slijepih osoba, počeo sakupljati predmete za zbirku koja je na bilo koji način bila vezana uz slijepe osobe. On je bio i urednik prvih defektoloških časopisa, inicijator osnutka Zavoda za slijepe, za slijepu djecu u Hrvatskoj. I svoju privatnu zbirku predmeta običavao zvati Hrvatskim slijepačkim muzejom, mada on to tada svakako nije bio. Muzej je osnovan nekih 60 godina kasnije, 1953. godine, kao Tiflološki muzej Saveza slijepih Jugoslavije tada. I do sada on je imao 4 stalna postava. Kao našu posebnost istakla bi ciklus izložaba taktilne galerije Tiflološkog muzeja koju njegujemo od 60. godina 20. stoljeća i kroz koji su izlagali mnogi slijepi, samouki, kipari, kao i mnogi kipari akademskog obrazovanja. Novi stalni postav muzeja, najnoviji, otvoren je u siječnju 2008. godine. Njegova posebnost je u tome što je u potpunosti prilagođen svim osobama s invaliditetom. Možda bih mogla istaknuti neke prilagodbe kao što su trake vodilje, podne taktilne trake za slijepe, legende na brajici za slijepe osobe, legende na uvećanom tisku za slabovidne osobe, taktilne karte, taktilne slike i mnoštvo drugih prilagodbi. Kroz komunikaciju s našim posjetiteljima, u svakom slučaju mi promoviramo humanost, toleranciju i uvažavanje različitosti. Ono što bih istakla kao naš krajnji cilj je stvoriti ugodan i koristan muzej, muzej za sve osobe. Nalazimo se u prostoru stalnog postava Tiflološkog muzeja. Ovo je tamna soba. To je multisenzorički prostor koji je osiromašen za komponentu vida. Soba je u potpunom mraku, a sadržaj koji se u njoj nalaze mogu se dodirnuti, čuti, pomirisati ili okusiti. Cilj je posjetitelju pružiti iskustvo sljepoće i posredno ga senzibilizirati za problematiku osoba s oštećenjem vida, odnosno osoba s invaliditetom općenito. Jednostavni zadaci koje ovdje treba izvršiti ili pak sam prolazak kroz sobu na trenutak nam mogu dočarati situaciju sljepoće. Prvi pokušaj školovanja slijepe djece u Hrvatskoj javili su se tijekom prve polovice 19. stoljeća kada se mali broj slijepe djece šalje u Bečki zavod. Za praćenje nastave trebalo je znati njemački jezik, što se nije baš moglo očekivati od djece siromašnih i neukih, pa su ona većinom ostajala kod kuće i bavila se prosjačenjem. Začetnik ideje o organiziranoj skrbi i obrazovanju slijepih na ovim prostorima bio je Vinko Bek, učitelj u Bukeviju, koji je kao svoj temeljni cilj postavio otvaranje Zavoda za slijepu djecu. On je najprije u svom privatnom zavodu poučavao jednog slijepog dječaka, a potom je uz velike napore i pomoć Izidora Kršnjavija uspio osnovati Zavod za odgoj i obrazovanje slijepe djece i postati njegovim prvim upraviteljem. Zemaljski zavod za odgoj slijepe djece u Zagrebu zbog slabog odaziva na primanje polaznika otvoren je tek 1. rujna 1895. godine. Te prve godine u zavodu je bilo samo 13 slijepe djece. Uz glazbu i vjeronauk djeca su u zavodu učila čitati, pisati i računati, koristeći izbočena slova i brojke koje su mogle opipati prstima. Budući da su u zavodu i živjela, učila su sama pospremati krevete, čistiti cipele, odjeću i brinuti o sebi. Kako bi se što vjernije oslikao život slijepe djece u zavodu potkraj 19. stoljeća, producirali smo i 12-minutni igrani film o životu i radu polaznika tog zavoda, njihovih odgajatelja i učitelja.
Teško je odrediti kada se prvi put pojavila ideja o pismu za slijepe, ali je sigurno da se ona mogla realizirati tek otvaranjem nacionalnih zavoda i škola krajem 18. i tijekom 19. stoljeća. Iako je Louis Braille osmislio reljefno točkasto pismo za slijepe još 30. godina 19. stoljeća, bilo je potrebno 70-ak godina da se ono u potpunosti prihvati kao jedino pismo za slijepe u cijelom svijetu. Glavni argument neprihvaćanja upravo takvog reljefno točkastog pisma bio je da će on stvoriti još veći jaz između slijepih i videćih. Za njegovu prevlast danas zaslužni su sami slijepi, koji su ga iznijeli iz anonimnosti koristeći ga u nastavi i međusobnoj korespondenciji. Jeste li znali da postoji računalo i za slijepe? Da, postoji. To je standardno osobno računalo obogaćeno specifičnim elektronskim uređajima i softverski prilagođeno posebnim programskim paketima koji informacije, odnosno riječi i slike s ekrana, pretvaraju u oblik pristupačan i razumljiv slijepim osobama, u Brailleovo pismo ili u govor. Poput standardnog računala i računalo za slijepe sastoji se od međusobno povezanih komponenti, od kojih svaka na poseban način sudjeluje u postupku prilagodbe za potrebe slijepih i slabovidnih korisnika. Osnovni dijelovi jednog takvog sustava su računalo, Braillev redak, čitač ekrana i sintetizator govora. Cjelina likovni radovi slijepih autora pokazuje kreativne dosege slijepih osoba na području likovnog stvaralaštva, kako bi se kod videćih uklonile predrasude prema mogućnostima likovnog izražavanja slijepih, a slijepi posjetitelji ohrabrili i potaknuli da se i sami okušaju na tom području. Unutar ove teme izložene su skulpture troje kipara, Sanje Fališevac, Remzije Đumišića i Ivana Ferlana, tako da posjetitelj može steći uvid u likovne vrijednosti i karakteristike stila svakog od ovih autora.